Miro Muro je predsjednik Kozak i udruge hrvatskih branitelja oboljelih od PTSP-a u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Molim Mira da nas obrati s vama. Dragi Hrvati i Hrvatice, moramo se sjetiti na početku ovoga svega naših generala koji je trnu u tamnicama, a zatvorili su i predstavnici Hrvatskog sabora koji su to locirali, uhitili i isporučili. To je Ante Gotovina, Mirko Norac, Starmak i tako dalje. Oni su zasluženi za ovu našu državu slobodu. Neću se vraćati puno u povijest jer ja sam sadašnjost. Mi smo budućnost hrvatskog naroda i hrvatske države. Oni nam zapriču i prepisuju sami sebi da su stvorili državu. Tako zvani antifašisti. Ne, oni su zločinci komunisti, samo se kriju iza antifašizma. Ti su ljudi ubijali, krali i tako dalje naše hrvatske narode i hrvatsku ženu i djecu 41. na ovaj današnji dan. Dragi prijatelji, nećemo im davati veliku pažnju što sada oni otkrivaju zločinačke i četničke spomenike. Moram vas samo upozoriti. Gdje su sada veliki predsjednici, veliki predvodnici braniteljskih udruga kojih ima više nego nas ovdje na ovome našemu prostoru za ove zločinačke skupove. Pozivam sve te predsjednike, predstavnike udruga koji sam i ja, nažalost, moram reći, jedan od tih. Ali ja se na svakome skupu pojavim, pa makar ja i moji još pet ljudi, da rečemo istinu o Domovinskom ratu, da se Hrvatska stvorila na domoljublju i velikom nacionalnom naboju 1991-95. Mi smo stvorili državu na ruševinama antifašizma. Oni su državu stvorili, točno, ali Jugoslaviju, koju su se zaklinjali i zaklinju se dan danas i plaću za nju. Evo im njihova Jugoslavija, mi imamo svoju državu, neistu državu Hrvatsku, koju su mnogi životi pali za nju. Sramite se, moram reći, Hrvati i Hrvatice koji primate mirovinu i kažete často da ste hrvatski branitelj. A ne znate se niti pokazati da ste to, jer imate nasuprot ljude koji vam rižu mirovine i rade četničke spomenike. Ako se bojite da će vam otkidati 10%, ja im poručujem da vam je ukinu 100%, jer nemojte se kriti za toga. Ako ste išli za Hrvatsku državu za svoju mirovina, uzmite moju odmah. Imam tri sina, Seljaša i Radiću. Stvorio sam državu i stvarat ću je i dalje. Nažalost, činim se u skorom vremenu, jer ovdje su balvane revolucije 90. 91. godine stvarali. Sada podižu spomenike. Vlada sramotna kakva je, takva je, šta će ja da dala 3 milijuna kuna? 3 milijuna kuna za četničke spomenike. Neka se srami i premijerka i premijer, ali oni imaju za sebe glasačko tijelo. Ali hrvatski branitelji, vas pozivam, hrvatske branitelje pozivam da jedan put reču dosta meni politike, hoću da branim ono za to sam se borio, a to je za neovisnu državu Hrvatsku, a ne za svoje mirovine i povlaštene stanove. A poručujem ovim u vladi, u saboru, da iznesu koliko je ti partizana još na spisku od hrvatskog proračuna. Koliko oni izdvajaju još za njihove povlaštene mirovine, da su živjeli 120 godina već bi pomrli do sad. A ne njihov broj sve veći i veći. Pozdravljam vas još jedan put za Splitsko-dalmatinsku županiju. Čitavu, Bog i Hrvati, za